6 prostorija muzeja čokolade ispričat će priču od daleke prošlosti do sadašnjosti. Kronološki putujemo kroz povijest čokolade, odnosno prolazimo put koji je kakaovac prošao od jednog zrna u Mezoamerici pa do današnje rubi čokolade. Svaka soba je zamišljena tako da priča priču o tom razdoblju. I u svakoj sobi se educirate. Možete naučiti to da je puno prije nego što je postala pločica, čokolada bila piće. Pila se iz ovih otmjenih šalica i pila ga je isključivo elita. Današnja djeca ne znaju da su nekoć samo kraljevi i kraljice mogli ujutro popiti kakao za doručak. Kakaovac je služio i kao platežno sredstvo, pa je tako jedno jaje vrijedilo jedno zrno, a ljudski rad 100 zrna kakao. Ovdje možemo isprobati nekoliko vrsta čokolade, između ostalog i mliječnu, a tu malo dalje djeca se mogu poigrati sa molinilom, drevnim predmetom kojim se čokolada 5000 godina izrađivala. Prilikom izrade stvarala se pjena i bila je najpoželjniji dio čokoladnog napitka. On je bio i sastavni dio vojnih obroka. Jer je bio vrlo kaloričan napitak koji je pomagao u borbi. Ovdje imamo i originalne limenke čokolade koja kraljica šalje britanskoj vojsci za vrijeme burskih ratova 1900. Posebna pozornost u uređenju muzeja pridavala se bojama prostorija. U Europi gdje su prve tvornice smo htjeli nekako prikazati tu industrijski zelenu boju u kontrastu sa ciglom. Predmete za muzej vlasnici su kupovali po cijelom svijetu. Obilazeći muzeje kušali su na stotine čokolada. Probali smo čokolade s dehidriranim kukcima koji su vrlo hrskave i interesantne ako je dobra čokolada. Na ulasku u muzej posjetitelj dobije kutijicu s čokoladama koje degustira prilikom obilaska. Ne brinite, među njima nema ove s kukcima.